nalazimo se u novoj crkvi u selu Jačedo. Crkva je posvećena Afričkoj gosti Our Lady of Africa. A evo danas po prvi put slavimo svetu misu, iako još nismo dovršili crkvu. I imali smo 4 nova krštenja u ovoj crkvi. Evo, narod se raduje, ovo je, dakle, samo privremeni oltar. Evo kako izgleda crkva i koliko je naroda u ovoj crkvi. Ovo se dakle negdje oko 300 katolika. Želimo zahvaliti svim našim donatorima i evo trudimo se da privedemo crkvu kraju. Ne nadajmo se da do kraja ovog mjeseca crkva će biti manje više uređena.